Zašto više ne možemo čitati kao nekad? Pokušavate li još uvijek čitati ili vam je mozak već naučio živjeti samo od kratkih podražaja? Negdje između scrollanja, notifikacija i stalnog još samo ovo, izgubili smo nešto važno, sposobnost duboke koncentracije. I zato pitanje više nije samo što čitati, nego kada naš uopće može izdržati tišinu knjige. Preopterećenje ili fokus. Digitalni sadržaj stvara ono što možemo nazvati senzornim trenjem. Stalno preskakanje, fragmenti informacija, brze promjene pažnje. Mozak se na to adaptira. Postaje učinkovit u skeniranju, ali gubi kapacitet za zadržavanje, uranjanje i povezivanje. S druge strane, čitanje knjige, pogotovo u tišini, uvodi ritam. Stranica za stranicom. Rečenica za rečenicom. Taj ritam nije samo estetski. On doslovno reorganizira našu pažnju. Omogućuje mozgu da ponovno uspostavi kontinuitet. Zato je važno razumjeti. Različita mentalna stanja traže različite vrste čitanja. Kompas. Ako ste u stanju preopterećenosti, puno informacija, nemir, osjećaj raspršenosti, tada vam ne treba još sadržaja. Treba vam smanjenje sadržaja. Jednostavniji tekst, sporiji tempo, možda čak i poznata knjiga. To je način na koji vraćamo stabilnost. Ali ako osjećate mentalnu jasnoću i kapacitet za dubinu, tada biramo kompleksnije tekstove. Knjige koje nas izazivaju, koje traže angažman. To nije opterećenje, to je trening pažnje. Ovdje dolazimo do ključne ideje. Čitanje nije pasivna aktivnost. To je oblik mentalne regulacije. Između kaosa i jasnoće. Svaki puta kada svjesno birate što i kako čitati, vi zapravo kreirate vlastiti unutarnji svijet. Birate između fragmentacije i koherentnosti, između površine i dubine. I možda najvažnije, vraćate sebi osjećaj kontrole. U svijetu koji stalno traži vašu pažnju, sposobnost da je usmjerite postaje jedna od najvažnijih psiholoških vještina. A knjiga u svojoj tišini postaje alat ne samo za znanje, nego za povratak sebi. Vrijeme je da zatvorite aplikaciju i otvorite knjigu.